dobrodošli u svijet aplikacija. Danas pogledajte. Budite fit uz aplikacije. Pratite rukometne rezultate uživo. Pripremite se za državnu maturu. Vaš pametni telefon vodi vas na skijanje. Francuska salata, pečenja, sarme, kolači, a onda još malo francuske salate, sarmi, kolača. Sve ste to konzumirali ovih blagdana u možda pretjeranim količinama i sigurno vam je prva novogodišnja odluka bila odlazak u teretanu. Svima je poznata ona u zdravom tijelu zdrav duh, ali mi imamo i onu našu u pametnom telefonu mnoštvo pametnih aplikacija. A s nama je danas Mario Valentić, profesor kineziologije i promotor zdravog života. Mario, bok. Bok Manuela, bok svim gledateljima. Mario, koliko ti često treniraš? Pa, ja moću da ljudi koji me poznaju ovako ili nedovoljno poznaju, mislim da treniram ono po cijele dane. Nekad sam bio vrhunski sportaš i trenirao sam, 7 puta tjedno po 3 sata. A sad treniram zapravo jako malo, ali sam počeo, ajmo reći, pametnije trenirat. Nekako ono jezgrovi sažet trening sa ciljanim vježbama, ali je svaki dan ja nešto napravim. Imam svoj neki jutarnji ritual od svoje 11. godine. To je moja neka tijelo vježbena higijena, 10 minuta svaki dan, to onako pranje zubi. Plus trening recimo 15-20 minuta, 3 put tjedno, plus stalno, kad god imam priliku, prošećem, prohodam, skijam preko zime, planinarim cijelu godinu, plivam preko ljeta, veslam, biciklom, stalno je neka aktivnost. A koje su to recimo vježbe koje ti prakticiraš najčešće? Evo recimo tih 10 minuta. A mislim, ok, mogu ti poslije pokazati konkretne vježbe, ali se to sve svodi dakle na vježbe mobilnosti, da održim mobilnost svih zglobova. Vodim računa da napravim pokrete kroz sve tjelesne ravni, dakle rotacije, otklone, zasuke, vratnog dijela kralježnice i kralježnice. Neko smatram da je kralježnica epicentar našeg zdravlja, naše lokomocije. I napravim to na 23 sklekova ujutro, kontroliranih, a to zovem meditativ, nije ono nego našeno povezanost daha i pokreta. I napravim možda 15 čučnjeva, imam štangu u kupovni pa napravim zgibove, ali ono 10 zgibova, to je jutarnji džir. A paziš li na prehranu? Rekla sam da si promotor zdravog života, pa što to znači zapravo? Ja to ne bi koristio termin da pazim, meni je tijelo vježba i nekako pametno hranjenje sa dio mene. Ja tako živim zapravo od malena i mogu reći da ono biram ono što ću unositi u svoj organizam, nije da trpam baš kao u kantu za smeće. Znam svjesno imati izboje kad se utrpam nekog džanka, ali isto tako znam kako ću se pročistiti, kako da to sve održim u ravnoteži. Ok, možeš za kraj sada meni, a i gledateljima dati 3 vježbice. To nije za kraj, to je za početak jednog divnog putovanja koje se zove vitalnost i zdravlje. Da ti dam 3 vježbe, evo. Ajde. Evo, tu si ti napisano. Znači, mi ćemo pokazati. Dakle, namjerno sam izabrao vježbe koje ne ovise o odlasku u teretanu. Svi imaju, žive u nekim prostorima koje se zovu kuće, stanovi. I evo, napravit ćemo neke osnovne obrasce pokreta. Ajde. Guranje, puš, sklekove, skadrana sklekove. Dakle, evo, sloniš se, staviš zapeć ili korijen dlana na rub, širinu, recimo malo šire od širine ramena, stisneš trbuh, jel, stisneš guzove, leđa ravno, fino, i sad se spuštaš tako da prstima dotakneš taj rub, laktove raširi stranu i gurni. E tako, još 107. To je easy. E, ako imaš suvježbača ili partnera doma, može ti povećati opterećenje tako da ti daje lagano popuštajuće opterećenje. Kako se osjećaš? Pa evo, prekrasno. Stisni trbuh. I sad ti ja lagano dajem opterećenje. A još 24. Ma ne. Evo, ovo će okay. Još 2 će dakle, biti. Dajemo gledateljima samo ideju, evo što mogu. Evo, možeš raditi recimo doma 3 serije po 10 ponavljanja. Dakle, drugu vježbu koju ću ti dati je istina osnovna vježba, to su čučnjevi, kako bi ih učinili zabavnima, jer vježbanje mora biti zabavno. Ćemo ti dati opterećenje, ja sam procijenio, a mislim da sam dobro cijel da si snažna.
da ne isti baš tako i ovaj, da nećeš raditi samo body weight, da ti treba malo vanjskog opterećenja, a vidi lijepog šarenog opterećenja. Dakle, ne mora biti uteg, nego uteg napravite dobro. Evo, stav s voćem koji će zapravo u jednoj podsvjesnoj razini utjecati na hranu, aha, moram jesti zdravo. Dakle, nismo tu stavili kolače, nego voće i voće. Ok, malo stani šire od širine kukova, ok, osvijesti, spusti korijenje iz stopala. I sad se spuštaj tako kada još sjedaš na stolicu, neku nevidljivu, dolje polako. Guz gure nazad, stisneš trbuh, stani. Još niže malo, još niže. 1, 2, 3 i ustani gore. Ajde bez trza, ti treba, samo ću 1, 2, 3, umiruješ u toj poziciji dolje. Znači spustiš se, 1, 2, 3, škljoc. Aha, jel se kao brzo se diže? Da, eksplozivno. Ajmo polako dolje i staneš. 1, 2, 3, škljoc. Okej. Sad ćeš 10 sekundi izdržati dolje. Ajmo. Od dolje i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo, ok, pusti to, bravo. I treća? Treću vježbu, kao što sam rekao, učinkovita vježba za detoksikaciju. Učinkovita vježba za detoksikaciju su antigravitacijske vježbe. To su sve vježbe kojima se ti zapravo protiviš sili teži. Skakutanja razno razna, može biti skakanje vijeće, može biti trampolin, a može biti najobičnije vježba jumping jack, može to, može biti doslovno, može biti i ovo, može biti to. Evo sad ćemo napraviti jedan koloplet jer skačem, udari malo petom, ok, ajmo napred nazad. Pa ajmo lagano. E, ti si plesala, pa sjećaš to? New Kids on the Block. Ok, može to. Jumping jack. Op. Jumping jack. I dišaš. Ono što je bitno cijelo vrijeme, kontinuirano, fluentno, disati i misliti na dah. Pa recimo što, pa možeš malo zasuci. Eto, to radiš 2 minute. Ja ću nakon ove emisije biti skroz fit. Kao serija, dakle 2 minute. Sad sve to super, ali što misliš o aplikacijama za tijelo vježbu? Pa, ok, ništa ne može zamijeniti trening live, ali mislim da su ove aplikacije interesantan motivacijski moment, pogotovo za one ljude koji već znaju i imaju osnove znanja o vježbanju, zato što one i podsjećaju i ljude da redovito rade vježbe, mogu čak i nama koji smo u struci toj pomoći da unaprijedimo možda neka svoja znanja. Ima ih naravno raznih na tržištu, ali mislim da je to dobra motivacija za sve one koji žele početi vježbati i koji žele održavati svoju formu. Jedna od takvih aplikacija je RunKeeper, popularna aplikacija za sve koji se bave raznim sportskim aktivnostima. Kao i slične mobilne aplikacije, koristi GPS u mobilnom telefonu kako bi se pratilo kretanje i aktivnosti korisnika. Na zaslonu se ispisuju podaci o trajanju aktivnosti, prijeđenom putu, potrošenim kalorijama, brzini, a sve se bilježi na detaljnoj karti. Svoje aktivnosti moguće je i dijeliti s prijateljima putem društvenih mreža Twittera i Facebooka. U izborniku je moguće odabrati jedno od sljedećih sportskih aktivnosti: trčanje, biciklizam, pješačenje, planinarenje i više vrsta skijanja. RunKeeper ima i opciju kontrole audio playera i same aplikacije kako bi korisnici mogli slušati glazbu dok uživaju u svojim sportskim aktivnostima. A dobra stvar u ovoj aplikaciji je i mogućnost da se unaprijed zakažu određeni ciljevi treninga, poput prijeđenog puta, vremenskog trajanja ili potrošenih kalorija. Aplikacija Tap & Track omogućava praćenje kalorija i nalaženje optimalne količine dnevnog unosa kako bi se smršavjelo, dobilo na kilaži ili jednostavno zadržalo postojeću. Sadrži nutricionističke informacije o preko 300.000 proizvoda i njezino preuzimanje stoji $3.99. Postati fit nikada nije bilo lakše, ni zabavnije. U aplikaciji 7 pronaći ćete 7-minutne treninge koji se temelje na znanstvenim istraživanjima kako bi se osigurala maksimalna korist u najkraćem mogućem roku. S personaliziranim planovima vježbanja, 7 također osigurava da dobijete najviše od vašeg treninga. Želite li postati fit, izgubiti težinu ili ojačati svoje tijelo? Samo postavite svoj cilj i razinu kondicije i neka aplikacija brine o ostatku. 7-minutni trening sastoji se od 12 vježbi koje trebate izvesti za 30 sekundi, s 10 sekundi pauze između svake vježbe. Sve što trebate je stolica,
i zid. Hvala ti. Mi se svidjelo? Apsolutno, ja ću to, evo, od sutra krećem. Ne, držim te za ruku. Držim te za riječ. Može, hvala ti puno na svemu. I evo, ja krećem, nadam se i gledatelji. Pa ja vjerujem, evo, mislim da volio bi da ljude ovakve stvari, ovakve emisije, i vjerujem da ih motiviraju, da stvarno, okej, dobro se osjećaju ljudi dok gledaju i čitaju stvari koje vezano, koje slave zdrav život, ali bitno je napraviti onaj korak i krenuti i nešto raditi. Ajde, vidjeli su, vjerujem da su ljudi to zabavno. Počet prakticirati zapravo. Tako je, tako je. Hvala ti puno, a ja idem sad popit malo voda. Malo si me umorio. Kad vam ponestane vjetra, veslajte. Konačno smo i to dočekali. Europsko rukometno prvenstvo započelo je jučer i svi smo spremni za navijanje i borbu za zlato. Tele2 je kao nacionalni partner snimio sjajan motivacijski spot podrške hrvatskim igračima. U glavnoj je ulozi izbornik Lino Červar koji mladim igračima poručuje kako se talenti rađaju, a neustrašivi pobjeđuju. I u to svim srcem vjerujemo. Možda mirsim nebeski skok, ali možeš letjeti po trenu dok te noge nose. A ti, Stipe, ti možda nemaš Lacov top u ruci, ali nemoj utihnuti, Stipe. Pucaj sve snage, pucaj! Cindra, nisi virtuoz ko Ivano, nitko nije, nitko! Ti moraš voditi naš tim u pobjedu. I Cindra, moraš, jer ti možeš! Talenti se rađaju, a neustrašivi pobjeđuju. Možda vi niste rođeni zlatni, ali zlatni možete postati. Morate imati emociju, zemlju, zonju, moramo pobjediti. Kada nisi najveći, moraš biti neustrašiv da bi bio najbolji. I zato uvijek neustrašivo uz naše Tele2. Zato vas pozivamo da zajedno navijamo i pratimo nadolazeće uspjehe hrvatske rukometne reprezentacije. Iduća utakmica je sutra protiv Islanda, a skupinu zaključujemo 16. siječnja protiv Švedske. A kako bi u svakom trenutku mogli pratiti rezultate natjecanja, na raspolaganju vam je aplikacija Europsko prvenstvo u rukometu 2018. U aplikaciji se, osim live rezultata, nalazi i popis svih nadolazećih utakmica s terminima održavanja, trenutno stanje bodova na tablici, ali i popis svih osvajača medalja od 1994. pa do danas. Najčešće pitanje svih srednjoškolaca jest koji fakultet upisati i u kojem smjeru nastaviti školovanje. No prije toga slijedi državna matura, a pripreme za nju već ovih dana počinju. E pa, dragi naši srednjoškolci, kako se ne bi zatrpali raznim papirima, knjigama, skriptama, vježbenicama, u pomoć vam stižu aplikacije. Mobilna aplikacija Državna matura sadržava ispitne zadatke zatvorenog tipa, a svrha je aplikacije pripremiti pristupnike za ispite državne mature. Zadaci su preuzeti iz ispita koja je polagalo više od 500 pristupnika i koji su provedeni u ljetnom i jesenskom roku u školskim godinama od 2012. do 2016. godine. To su ispiti više i osnovne razine iz matematike i hrvatskog, engleskog i njemačkog jezika, te ispiti iz fizike, biologije, politike i gospodarstva, psihologije, kemije, informatike, povijesti, likovne umjetnosti, sociologije i geografije. Aplikacija olakšava učenje i ponavljanje srednjoškolskog gradiva i odmah ispravlja odabrani odgovor, te obavještava je li odabrani odgovor ispravan ili neispravan. Tko će kome ako neće svoj svome? Za sebe kaže da se ne odvaja od svog mobilnog uređaja, ali kako se i sam našao u pripremama za državnu maturu zatrpan papirima, stoga je odlučio olakšati i sebi, a i drugima. Tomislave, bok. Bok. Odakle ideja za aplikaciju državna matura i što te motiviralo? Pa evo, prije par godina dok sam sam bio maturant, sam za vrijeme ponavljanja državne mature shvatio sam kako je dosta bespotrebno u današnje vremena da moram toliko printati papire, sam računati rezultate, odnosno točne i krive odgovore, i mislio sam 100% postoji neka aplikacija za to. Otišao sam tražiti na internetu i nigdje nisam mogao naći, evo, tako je krenula ta ideja. Na koji način ti je aplikacija olakšala? Pa, olakšala, nije toliko meni olakšala koliko je olakšala sljedećim generacijama. Meni je olakšala to što sam si sam složio za hrvatski. Sva pitanja sam prebacio iz PDF-a u aplikaciju i zapravo mi je bila ko kviz koji mi je govorio odmah koji su mi točni krivi odgovori i odmah mi je računao postotak točnosti. Kako sama aplikacija funkcionira? Što se sve nalazi u aplikaciji?
Pa u aplikaciji se trenutno nalaze, znači svi odnosno većina predmeta na državnoj maturi koji su na koji najviše studenti, odnosno maturanti izlaze. Sastoji se znači od tih predmeta, ispita i godina i jednostavno studenti, odnosno maturanti izaberu koji predmet hoće ispit ponavljati i krenu ponavljati u sve ove tu informacije koje sam malo prije rekao. Koji predmeti nedostaju u aplikaciji i misliš li možda raditi na njima? Pa za sada ne mislim raditi na njima zato što trenutno su tu svi predmeti na koje je izašlo više od 500 maturanata i svi ovi ostali predmeti, kažem, nema ih puno, a i premala izlaznost, nema baš potrebe za njom. Obično se matematičari upuštaju tako što je li ti bilo teško? Pa nije, ja sam više poduzetnik nego informatičar, tako da meni je zapravo bila ideja najbitnija i čim je pala na pamet ideja sam počeo zvati ljude i vidjeti ko mi može pomoći u tome, kako na najjeftiniji način to odraditi, ipak sam student pogotovo tada bio. Najviše je u početku bilo naći programere, odnosno naći ljude koji žele raditi na tome, a da nisu preskupi, a i ovi tu koji su jako dobri ili su izašli već iz Hrvatske ili stvarno previše traže, a mene ko tad sam 18 godina, stvarno je to bilo previše. Novaca. Imaš li možda informaciju koliko je ljudi preuzelo aplikaciju? Evo, zadnji put kad sam gledao je bilo preko 50.000 skidanja zajedno s Androidom i iOS-om. Odlično. Imaš li možda kakvih planova za dalje? Evo, imam ih previše, ali možda ova tu koja je sada trenutno najznačajnija je gdje radim veliku bazu informacija koja će pomoći zapravo svim ljudima koji su u obrazovnom sustavu, odnosno najviše učenicima i studentima, ali eto, da ne odajem previše, kad bude bilo vrijeme za to ćemo detaljnije pričati o tome. Tako mlad i tako marljiv i pametan. Ja ti želim svu sreću. Hvala ti na razgovoru. A kako se maturanti pripremaju, reći će nam David Kostić, maturant iz Pule. Bog Davide. Ćao. Kako teku pripreme? Evo, odlično. Sad sam iz Pule stigao u Zagreb da idem na pripreme za matematiku. Je li ti teško? Nije, puno mi pomognu. A koristiš li možda neku aplikaciju? Koristim aplikaciju Državna matura koja mi puno pomaže u učenju. Na koji način ti je olakšala? Olakšala je tako da sam našao dosta ispita ranijih godina koji mi pokazuju kako su izgledali i super, odlično, sve super. Sve je pregledno? Sve je pregledno i odlično. Jesi li odlučio koji fakultet želiš upisati? Razmišljam za ekonomiju, ali još moram vidjeti kako će sve to ići. E pa ja ti želim svu sreću i hvala ti. Hvala vama. Sezona je skijanja i dobra aplikacija može biti od velike pomoći. Jedna takva je Bergfex Ski, koja vam u najnovijem izdanju donosi aktualne informacije s gotovo svih europskih skijališta. Na Bergfexu možete pregledati detaljne mape svih ski staza i žičara, njihovu ukupnu dužinu i broj, radno vrijeme i cijene ski karata, kao i mnoge korisne informacije o samoj destinaciji. Nadalje, tu su i najvažnije servisne informacije o visini snijega, stanju skijaških staza, vremenskoj prognozi za iduće dane, a na web kamerama možete uživo pratiti kako je na skijalištu. Bergfex vam nudi mogućnosti i rezervacije smještaja na ili u blizini skijališta, te pregled s kontaktima svih lokacija gdje možete unajmiti skijašku opremu. Na koncu, na Bergfex Ski Pro verziji možete pogledati i video instrukcije iz skijanja i snowboarda, te dobre savjete u odabiru i održavanju skijaške opreme. A kada stignete na skijalište, preporučamo vam aplikaciju Ski Tracker, kojom možete pratiti i snimiti sve rute na kojima ste taj dan ili tijekom cijele sezone skijali, te ih kasnije na karti analizirati. Aplikacija vam pomaže da se na skijalištu ne izgubite ili ne pođete neželjenom skijaškom stazom. Ski Tracker mjeri brzinu kojom skijate, nadmorske visine koje savladate, te prikuplja još mnoštvo korisnih informacija kako za iskusne skijaše, tako i za početnike. Za korištenje Ski Trackera roaming podaci vam nisu nužni. Dovoljno je imati uključen GPS, a sve informacije možete dijeliti i uspoređivati ih sa svojim prijateljima. Svijet aplikacija želi vam ugodan odmor te dobro i sigurno skijanje. Vidimo se sljedeće subote. Svijet aplikacija možete nastaviti gledati, dijeliti i pratiti na našem Facebooku Svijet aplikacija, Instagramu, Twitteru i YouTubeu. A za one koji žele još više, tu je Netokracija.hr, prvo i pravo mjesto za praćenje digitalnih trendova.